Uspješan start, vidjet ćemo sada, ovdje se trči na rezultat, dakle ide se puno snagom, Lucija Grd, ove sezone 7.88, evo sada još brža 7.88. Matea Čerina, da vidimo, također ide punom snagom, ona je još uvijek kadetkinja, evo je na 7.78. Uspješan start, treće skupine za juniorke, vidjet ćemo sada ovdje uvjerno pobjeda u stazi 3 sa brojem 236, pobjeđuje Eva Mačković, to su sve rezultati od 7.70. Uspješan start, četvrte skupine, ovdje Lea Bumalo u stazi 3, 8.04, to je uspješan start, pete skupine, ovdje čini se staze 1 i 3, odlučit će foto finish, nesužbeno ovo. Trče se staze 2, 3, 4 i 5, šesta skupina, vodi ovdje u stazi 3 i pobjeđuje Andreja Matić, Maksim Spolić iz jame radi odvijanje utrka. Ovdje i dalje u vodstvu pobjeđuje trkačice u stazi 3, 8, 16 je trčala Matea Buhlač. Uspješ se start, da vidimo koja staza će ovdje odjeti pobjedu. Čini se ovdje u stazi 6, 8, 13, pričekat ćemo i službeno Andreja Dumanić. Uspješan start, devete skupine, kvalifikacija, ovdje u vodstvu, u stazi 3, to je kadetkinja, čini se Daniela je. Uspješan start, 60 metara žene, ovdje staza 4, evo, čini se, staza 4, 8,